Legende hrvatske reprezentacije, splitskog Hajduka i engleskog Derby Countija. Na pitanje novinarsko šta očekujete od ove sezone, ja sam rekao idemo gore ove godine. I u tom momentu kad sam to govorio, nekome od njih sliko i onda su štampali tisuće tih majica, običnih bijelih sa mojim likom, sa palcem gore i Igor says we going up. Igor Štimac, povratnik u splitsku momčad. Podigao je posljednji trofej Kupa maršala u Jugoslaviji, prvi pehar pobjednika hrvatskog prvenstva, a s Hajdukom je kasnije igrao i četvrtfinale Lige prvaka. Kako je bilo Splitom hodati 94. 95. Nismo hodali, lebedili smo. Je li to bila najbolja, najsretnija, najkvalitetnija klubska sezona u tom životu? To se neće ponoviti. Neuspjeh prvaka s Mirzom Džombom. Gost emisije Igor Štimac. Ponedjeljak, 23. rujna, u 20 sati, na Areni Sport 1.